Sine moj. Pa, nisam školovala. Aj, mati, upadaj u jugu. Vež se, mati. Polijećemo. Sine, prljava ti je ova šajba. Sad ću ja to riješiti. Vidiš li isto, mati? Onako, sine. A few moments later. Jel me sad vidiš? A vidim, sine, ko da šajbe nema. Nice. Jes vidla, mati, kako jugo ne osjeti rupe? A sine, gori ti jugo. O, kakav jugo, mati, jes ti normalna? Okay. Nemoj da ti Tito čuje, to je magla vani. Umro je drug Tito. Raspade se ko bivša Jugoslavija! Sad će mati nama pusti muzike malo. Krkaluka, mati. Ne smije nas sine više u tvoga jugu. Jel sine, kakav je ovo vatromet iz juge? Kakav vatromet je ti kako normalna žena? Šta bi mu moglo biti? Odakle puca, samo da mi je znati. Da nije iz prve pomoći, da nije ova kuma. A da nije jugo. Juk, eto, materna moja došla. Ode, matu, palci, ta masažna sjedišta, nek ti malo mozak izmasira. Ne pali ništa, odletit ćemo na mjesec. A što se sine ovaj prozor otvoriti ne može? A kako si ti, mati, čudna. Pa ovo je čista elektronika. Mati, koliko si ti čudna. Vidiš ti da je to čista elektronika.